Rebalans federalnog proračuna je potreban kako bi se osigurala dalja financijska stabilnost, te kako ne bi bilo obustave isplata onima koji su naslonjeni na federalni proračun. Novi izvori financiranja još nisu usuglašeni. Najvjerojatnije da će to biti sredstva od emisije trezorskih zapisa te emisije obveznica. Mi, usprkos svim ovim problema, uspijevamo držati financijsku stabilnost federacije. Isplatili smo penzije, odnosno tranšu potrebnu za penzije, tako da penzije krenule na vrijeme. Isplatili smo invalidnine uredno i evo očekujemo da u ovom periodu koje je pred nama pripremamo dalje obaveze koje idu iz budžeta.